Ulicu. Evo je u 4. pokušaju, dakle sada idu obratno, 8., 7., 6., a Sara Kolak je na 6. poziciji. Ova djevojka se skoro ostavila atletike i ona kao Sandra imala jednu tešku ozljedu ramena, nije bilo 18 mjeseci, a znate da u koplju je ozljeda ramena specifična i najteža. Ide Sara Kolak u 4. seriji, to je sjajan hitac! Ma Sara, bravo! To je prvo mjesto! Ma što je ovo, hrvatski rekord, preuzimanje vodstva, pa nemamo samo Sandru, imamo i ovo čudo iz Ludbrega, to je prvo mjesto, sada će dobiti i Ulicu i liniju i sve, 66-18, novi hrvatski rekord i prvo mjesto. Nevjerojatno! Ma čudo, pa ovo nitko nije mogao vjerovati, ova djevojka je bacala 57 metara prije godinu i pol, nije mogla prebaciti 60, a sada je došla prebaciti 2 puta u Riju hrvatski rekord na najvećem natjecanju na svijetu. Sve je šokiralo ovdje, svi su ostali u transu što se ovo dogodilo u bacanju koplja. Sada vidimo